Nezaobilazna vinska manifestacija i ove godine okupila mnoštvo posjetitelja koji su 3 dana u Poreču mogli uživati u vrhunskim vinima. 80-ak vinara predstavilo je svoja najbolja vina. Nakon posljednjih nekoliko mjeseci gdje je stvarno udruga Vinistre bila jako zauzata brojnim manifestacijama koje je organizirala, počevši od vintage-a, premijernog kušanja Malvazija, samostalnog izlaganja na najvećem vinskom sajmu na svijetu u Düsseldorfu na Provajnu i nakon rekordnog ocjenjivanja vina jakih alkoholnih pića i 14. svjetom Malvazije, evo, danas se nalazimo možda i na nekakvoj perjanici ovoga truda, a to je 29. Vinistra, koja je ove godine malo u drugačijem tonu organizirana. Zašto ove godine, osim Vinistre, već sljedeći tjedan Vinistra je domaćin prestižnog Concours Mondial de Bruxelles. To je jedno od najvećih ocjenjivanja vina na svijetu koje se svake godine seli iz grada u grad. Ali prvi put u ovaj dio Europe i Vinistra je domaćin ovdje u dvorani Žatici. Zbog toga 1/3 dvorane pregradom je podijeljena na 2 dijela i na 1/3 se grupiraju, skupljaju, šifriraju preko 10.000 uzoraka za Concours Mondial de Bruxelles, a na 2 ostale trećine kao i uvijek se dešava Vinistra, s time da je drugačije malo organizirana, svi su štandovi unificirani kako bimo i dalje, bez obzira što smo jedan dio dvorane prepustili konkuru, sva vina mogla doći do izražaja, svi vinari, a isto tako da naši posjetitelji, naši dragi gosti, da nisu zakinuti za mjesto. Tako da, evo, traje lijepo druženje, svi uživaju, dobro kušaju i svi su jako i sretni radi Vinistre, a isto tako radi težine koje ne nosi Concours Mondial de Bruxelles sljedeći tjedan. Razvoju i brendiranju Istre kao prepoznatljive vinske regije svakako je doprinijela potpora županije, koja je od samog početka prepoznala kvalitetu i potencijal istarskih vina. Pa doista iskorak je ogroman, dakle radi se o tome da Istra danas definitivno je na svjetskoj karti vina. Svaki početak je težak, dakle mi smo uvijek imali dobre vinogradare, ali trebalo je puno truda, entuzijazma, rekao bih i učenja, edukacije, dakle da bi i kroz podrum to dobro grojze došlo do vrhunskog vina kako danas je. Županija je to uvijek pomagala od početaka, dakle imala je viziju jasno da naša istarska Malvazija, naš istarski teran, Momjanski muškat mogu biti na vrhu. Od podjele sadnog materijala u suradnji sa gradovima i općinama preko našeg fonda za razvoj poljoprivrede koji od samog starta, dakle, osigurava financije za naše poljoprivrednike. Stoga evo, mogu samo zahvaliti i čestitati našim vinogradarima i vinarima jer su sigurni u velikoj mjeri zaslužni za brendiranje Istre. Istra koja je danas doista brend ne samo u našoj regiji i Europi nego u svijetu. Pa evo i ove godine po 29. put Vinistra privukla je veliki broj posjetitelja. Naravno ove godine u malo drukčijem izdanju s obzirom da je sljedeći vikend ovdje svjetsko takmičenje u ocjenjivanju vina, Concours Mondial de Bruxelles, što je iznimno veliki događaj ne samo za Vinistru, za županiju nego i za Hrvatsku. Evo, drago nam je da su svi vinari ovdje danas prisutni, da je sigurno na ovaj način će biti promovirana sva vina. Imali smo prilike vidjeti koliko je zlatnih medalja ove godine bilo, koliko je velikih posebnih nagrada bilo, tako da ono što možemo zaključiti da svake godine su istarska vina i sva vina koje su ocjenjivane Ministri sve bolja. Na otvaranju ovogodišnje izložbe bila je i ministrica poljoprivrede Marija Vučković, koja potiče rad istarskih vinara. Treba reći da su sve bolji i bolji rezultati, to vidimo po nagradama na međunarodnim natjecanjima svih hrvatskih vinskih regija. Mi isto tako podržavamo regionalne organizacije, one su i ustrojene u našem mandatu, imamo posebne programe podrške koje onda oni naravno troše za marketing, za promociju vina sa svog područja, a ono što je dobro i što je jedna isto posebna vrijednost takvog programa je što oni međusobno surađuje. Stoga evo i Vinistra ovdje ima svoje goste i prijatelje iz drugih vinskih regija. Što se tiče istarskih vina, vinarija, one su naravno rezultat prije svega napora, rada, vizije tih vinara. Između ostalog imali su i podršku, vjerujem iz lokalne razine, ne vjerujem nego znam, a imaju značajnu podršku iz Ministarstva poljoprivrede i od strane Hrvatske vlade putem više programa.
ono što sam ja danas evo posebno spomenula u razgovoru s njima, je da sad moramo svi zajedno malo još više raditi na onome početku, na samim početcima, na tlu, na novim vinogradima. Najvažnija karika u cijeloj priči su vinari koji svake godine potvrđuju kvalitetu svojih vrhunskih vina. Uz već nadaleko poznata imena, svake se godine pojavljuju i nove vinarije. Evo, prezadovoljni smo kako smo ove godine prošli na ocjenjivanju Vinistre. I lani smo dobili zlatnu medalju, ali ovako šampionsku titulu osvojiti je stvarno nešto veliko, pogotovo za jednu novu i mladu vinariju kao što smo mi. Interes za vina nam je stvarno odjednom u nebesa skočio i ovdje i inače, ali pogotovo ovdje danas, evo, ljudi dođu, pitaju, ispituju na šta radimo, kako radimo, tako da je stvarno onako jedno novo iskustvo, definitivno. Evo, moram priznat da smo jako, jako ponosni na ovu godinu. Čak smo i malo iznenađeni. Znali smo da su sve to jako, jako dobra vina, ali mislim da je stigla nagrada za jedan veliki trud. Imamo stvarno jako velika očekivanja, vidite i sami, jako je dobra posjećenost, jako je dobro raspoloženje, ljudi su svi puni elana, tako da očekujemo i dobru turističku sezonu i dobre rezultate. Vinistra kao manifestacija, pogotovo nama manje poznatima, je jedna odlična odskočna daska gdje možemo promovirati svoja vina svim posjetiteljima. Ljeto nam dolazi, grad je pun, dvorana je puna i u ovom novom formatu je baš jedno lijepo druženje sa kolegama i sa svim ljubiteljima vina. Vinistra je od izuzetne važnosti iz razloga što ona na neki način je najbolji promotor svih istarskih vina i od velikog je značenja ne samo za važnost na hrvatskoj sceni, nego za međunarodnu važnost i svima nama otvara vrata u svijetu. Sad nam kreće polako i ljetna sezona, imamo stvarno dosta upita i izgleda da će ne samo nama, nego očito i svima sezona biti jako dobra, tako da evo, jedva čekamo da nam počne naša ljetna gužva. Osim same izložbe, posjetitelji imaju priliku sudjelovati na zanimljivim masterklasima te stručnim predavanjima o aktualnostima u vinarstvu. U sklopu Vinistre održan je edukativno program kojim smo imali više radionica. Jedne su bile isključivo stručnog karaktera, dok su druge bile zajedno sa kušanjem vina. Tako smo svaki dan izdvojili od 5 do 6 radionica gdje su mogli posjetitelji uz najavu unaprijed sudjelovati u radionicama koje su bile različitih tematika. Tu je svakako uključen i naše veleučilište u Poreču, studije za vinarstvo, institut u Poreču, dakle Institut za poljoprivredu i turizam, te naši sommelijeri, Hrvatskog sommelijer kluba i razni predavači s kojima Vinistra surađuje. Organizira se i puno stručnih radiona vezani za različitu tematiku oko proizvodnje grožđa ili vina, što je jako dobro jer se posjetitelji mogu upoznati sa različitim tematikama ovisno o preferencijama koje oni imaju. Dakle, da li je to o proizvodnji grožđa, o ekološkoj proizvodnji, o nekim tehnologijama proizvodnji vina i posebno o degustaciji vina. Znači, bitno je da mi stalno dižemo tu kulturu vina, da dajemo značaj kušanju, a ne pijenju, i da se upoznaju potrošači sa različitim stilistikama vina. Dakle, imamo cijelu lepezu kako kod bijelih, tako i kod crnih, od jednostavnih svježih do vrlo kompleksnih i bogatih malvazija ili kuvea. Isto tako i kod crnih vina, kod rozea, kod pjenušaca, tako da to sve zajedno daje jednu dodatnu vrijednost ovoj sredini i na neki način da bude mamac za posjetitelje.
u okviru ovogodišnje Vinistre. Održala sam predavanje vezano uz odgovornu konzumaciju alkohola, odnosno vina, i radionicu vezanu uz naša autohtona vina, Malvazija Istarska i Teran. Na predavanju su u biti izloženi rezultati četverogodišnjeg projekta Hrvatske zaklade za znanost pod nazivom Vinum Sanum, u okviru kojeg se u biti proučavalo, istraživalo primjena različitih tehnologija s utjecajem povećanja bioaktivne tvari vina, sa ciljem u biti proučavanja utjecaja umjerene konzumacije vina na zdravlje ljudi. Iza nas je još jedna Vinistra. Vrhunska vina, odlični predavači, vođene degustacije i mnoštvo zadovoljnih posjetitelja.